Što je to krivo da mi odmah počnemo se debrati i ne vježbati, ne se aktivirati tijelesno. Prema tome, mislim da mi svi tražimo neki izgovor za svoje ponašanje društveno, ali ipak društvo bi trebalo stvoriti uvjete da bi mi mogli poštivati pravila za održavanje optimalne težine i za održavanje našeg zdravlja, postizanje pa održavanje našeg zdravlja. Naše društvo se u medicinu nastojilo. Nešto što je izuzetno negativno u startu za rješavanje ovoga problema, mi se stvarno moramo suočiti sa činjenicom da naše društvo ne funkcionira kao jedno stabilno, kohezivno društvo, jer smo naprosto razmrvljeni, razdvojeni i tu se generiraju mnogi problemi. 57,4% odraslih ima previše kilograma. Od toga 67,6% muškarica i 48,2% žena. Znači, bitno, značajno više muškaraca nego žena. Kad su djeca u pitanju, prije 10 dana su iznešeni najnoviji podaci, 35% naših 8-godišnjaka ima previše kilograma, od čega 33% djevojčica i 37% dječaka. Do 2050. godine možemo očekivati oko 500 milijuna, ispričavam se, oko 500 tisuća kročnih nezaraznih bolesti koje su povezane samo isključivo jedno s problemom debljine i skraćenje očekivanog trajanja života za 3,5 godine u Hrvatskoj. Svjetska organizacija koja se bavi debljinom pokazala je na temelju rezultata iz prošle godine da osobe sa indeksom tjelesne mase iznad 30 imaju nekoliko puta veći rizik da obole od COVID-a, isto tako imaju i nekoliko puta veći rizik za hospitalizaciju uslijed COVID-a, za to da završe na respiratorima uslijed COVID-a i za smrtni ishod. Što znači da borbom protiv debljine borimo se i protiv COVID-a. Hrvati žive 3 godine kraće od prosjeka europskog stanovništva. Od toga znači ljudi iznad 65 godine mogu očekivati da će živjeti 17 godina, međutim, nažalost, samo 5 godina u zdravlju. Čak 12 godina onog preostalog života u starosti Hrvati žive u bolestima. Ako znamo da je za 50% ovih kroničnih bolesti, a to su glavne kronične bolesti, infarkti, zub, pa čak i onkološke bolesti, da je ključ u zdravoj prehrani, onome što unosimo, onda možemo vidjeti koji je zapravo učinak i te bitke sa debljinom. Tako da se možemo pitati gubimo li bitku, gubimo li svoje zdrave godine života i uopće naše godine života, a to znači i sve ostalo što se reflektira na ekonomiju i na ostali razvoj, cijeli potencijal jedne zemlje kao nacije. Danas je moja zadaća ovdje ispred grada Zagreba, ovdje grada Zagreba i Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu predstaviti program zdravstveno usmjerene tjelesne aktivnosti koji se provodi u gradu Zagrebu već 4. godinu zaredom, a koji se u ovoj protekloj pandemijskoj godini, ali i ovoj 2021. provodi na jedan prilagođen način. To je prilika za skrenuti pozornost da je 36% naših sugrađana potpuno tjelesno neaktivno, a samo 9% naših sugrađana redovito vježba 1 do 2 puta tjedno.